2500 članova u 35 ogranaka u Primorsko-goranskoj županiji sutra će izabrati novo vodstvo županijskog SDP-a. Prvo lice stranke biće Ivica Lukanović ili Vojko Braut. 30 godina sam član SDP-a od prvoga dana i fokusiran sam čovjek, djelujem u onoj sferi u kojoj se nalazim. Trenutno se kandidiram za županijskog predsjednika i čvrsto sam fokusiran baš na to. Imam 38 godina, u SDP sam se učlanio sa 20 godina. Trenutačno obnašam dužnost zamjenika župana, izabran sam na ovim lokalnim izborima u 6. mjesecu. Prije toga sam radio kao odvjetnik, dakle diplomirani sam pravnik. Obojica probleme dosadašnjeg vodstva vide u zanemarivanju lokalnih ogranaka i članstva. Treba prestati brinuti samo o sebi, da treba prestati raditi, brinuti samo o stranačkim pitanjima, ta pitanja trebamo potisnuti, prestati se baviti sami sobom i staviti građane u prvi plan. Ono što je moj program je da se okrenemo članstvu, da privučemo mlađe educirane članove, da pojačamo jednim ustranim radom rezultat na sljedećim lokalnim izborima, da napravimo jednu temeljitu programsku obnovu i da vratimo u SDP onu slogu i drugarstvo koju smo u svakom slučaju nekada imali. A što će drug o drugu reći? Vojko je osoba koja taj svoj posao koji radi, onaj pravni, dobro poznaje, toliko ga ja znam i dosta je naravno aktivan u SDP-u ovih posljednjih godina, no međutim vjerujem da imam puno više prednosti u odnosu na njega s obzirom na iskustvo i kvalitetu koju sam ostavljao u svim sustavima s kojima sam imao posla do sada. Ivica Lukanović je, znam ga jako puno godina, on je jedan kvalitetan kadar, ne volim govoriti o protukandidatima javno, nisam vidio do sada njegov program, tako da će se suzdržati tu od komentara. Kako bilo, nakon 21 godine vladavine Zlatka Komadine, županijski SDP sutra će dobiti novo vodstvo. Malo ću se odmoriti par dana jer je ovo bilo naporno, a onda nakon toga okupiti ljude koji su dobili povjerenje SDP-ovaca. SDP-ovci su izabrali ne samo predsjednika, odnosno izabrat će ne samo predsjednika, nego i potpredsjednike i predsjedništvo. Sjest ćemo za stol i početi konkretno razrađivati ove planove koje smo do sada kovali. Odmah ćemo početi sa ozbiljnim radom, odmah ću sazvati sjednicu predsjedništva i županijskog odbora i zakazat ću sjednice i sastanke sa svim našim lokalnim organizacijama na terenu. Mi smo sa njima razgovore već odradili i prije i za vrijeme kampanje, da vidimo koje su njihove potrebe i na koji način mi kao županijska organizacija njima možemo pomoći u njihovom radu. Potpredsjednici na listi Lukanovića su Sandra Krpan, Saša Đujić i Matej Mostarac, dok je Braut za svoje bliske suradnike odabrao Mirelu Ahmetović, Marka Mataju Mafričija i Marija Kružića. Rezultati stranačkih izbora bit će poznati sutra i za 20 sati.